S nama je sada i kapetan, naravno, legendarnih vatrenih iz 90-ih, ali i današnje reprezentacije legendi ovdje u Petrinji, Zvonimir Boban. Zvone, tužan je povod zbog kojeg smo ovdje, ali je lijepa prilika, nogomet pokazuje svoju solidarnost. Ne, dobar dan svima. Jako lijepa stvar da su naši prijatelji Slovenci, da je UEFA zajedno sa Hrvatskim nogometnim savezom organizirala nešto ovako za ljude koji su pogođeni potresom. Svi jasno suosjećamo, svi na neki način pomažemo, ali ovo je jedna lijepa velika gesta i jedan lijepi susret, bez obzira na, eto, na posljedice potresa. Moramo ići dalje, život ide dalje, a nogomet je najljepši za to pokazati. Hvala Bogu, lijepo je vrijeme, tako da nam je svima biti jako drago tu. Kako vam je bilo na terenu? Nisam 8 mjeseci imao za nekakve svoje ozljede, post nogometne, ovaj, leđa, koljena. Posljednje mjeseci nisam trčao, tako da sam bio dosta patetičan osobno. Sad drugi su vidim malo brži, malo spremni, malo su i mlađi, a naša starija generacija, eto, držimo se na neki način više znanjem, a fizički jasno, to je druga slika, nažalost, ali to je i normalno. Ali nameće se pitanje da ova današnja momčad legendi, da svi imate 25 i da igrate protiv aktualnih vatrenih, kako bi završila ta utakmica? Pa to ne znam, to nije ni bitno, svaka generacija je na svoj način obilježila hrvatski nogomet, dala puno našoj zemlji, našem narodu, ponašaju se uvijek dobro. I oni kasnije, mi smo se baš ponašali dobro, baš i frajerski, i fajterski, i muški, i dali smo sve svaki put od sebe. I na kraju je rezultat veliki došao s našim trećim, sa njihovim drugim mjestom. Tako da uspoređivati te generacije je nebitno. Jedna utakmica može promijeniti sve. Obje su velike generacije za hrvatski narod, za hrvatsku nogometnu povijest. Pratite sigurno aktualnu hrvatsku reprezentaciju. Čeka nas upravo protiv Slovenije početak kvalifikacija. Pogledi prema toj utakmici i uopće prema ciklusu kvalifikacije. Pa nisam baš previše razmišljao o toj utakmici. Zadnje vrijeme imao sam neke druge stvari. Tako da mislim da oni imaju iznimno dobre igrače. Imaju jednog klasnog genijalca koji je Iličić, koji u svakom momentu može odlučiti utakmicu. Mi moramo biti jako pažljivi, bit će strašno motivirani, jer jasno da smo mi na nekav način i Sloveniji, koja je slična mala država kao mi, ali nogometni uzor, tako da moramo biti jako pažljivi od početka ući utakmicu na pravi način, kao to što je to uvijek ova momča znala, i onda vjerujem da ćemo pobijediti, ali kažem, pristup je najbitniji od prve minute. I nakon toga nam slijedi Euro 2020/2021. Naravno, Hrvatska dolazi s ovim teretom očekivanja sa svjetskog prvenstva, ali ipak s jednom drugačijom reprezentacijom. Kako realno postaviti očekivanje od Hrvatske za taj turnir? Mislim da Zlatko Dalić jako dobro radi taj lagani prelaz. Na kraju kraja kostur je ostao još uvijek tu. Srce one momčadi je još ostalo uvijek tu. Iznimna je kvaliteta, pogotovo u veznom redu. Mislim da neke stvari mora se uskladiti u obrani, ali i tamo imamo odlične igrače, tako da vjerujem da ćemo biti jako kompaktni i jako dobri. Zvone, puno hvala na dolasku na utakmicu i za ovaj intervju. Hvala vam. Hvala.